Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Uvečer toga istoga dana, prvoga u tjednu, dok su učenici u strahu Židova bili zatvorili vrata, dođe Isus, stane u sredinu i reče im: mir vama. Braćo i sestre, mir, to je Kristov uskrsni dar, ne samo učenicima. Mir vama, Isus je više puta ponovio. Svi mi želimo mir i u isto vrijeme trpimo ako toga mira nema. Pravi mir doista je Božji dar, jer samo Bog može mirom ispuniti ljudsko srce. Mir koji dolazi od Boga je stalan, jer je Bog uvijek vjeran. Toliki ljudi gube taj mir. Mir su vezali uz nešto materijalno, zemaljsko, prolazno. Na ovaj način mir neće biti nikada siguran. Isus dodaje: kao što je Otac poslao mene, tako i ja šaljem vas. To je čin pokrada crkve, najodvažnija gesta povijesti, obećanje koje je samo Bog mogao domisliti i htjeti. Crkva nije rođena da bi predstavljala Boga. Bog je ustanovio crkvu jer se ne boji ljudskih grijeha i slabosti. Isusove riječi: kao što je Otac poslao mene, prate povijest crkve i potpora su njezinu poslanju. Mi smo crkva Petrova i Judina i u isto vrijeme Marijina i Ivanova, te crkva u kojoj rastu i pšenica i kukolj. Ipak, Isus je ovoj crkvi dao i kvasac uskrsnuća, evanđelje mira, moć spasenja i otkupljenja. U ovoj crkvi Isus je omogućio da ga ljudi susretnu. Nekada se pitamo, je li Isus vodio računa o našim slabostima? Isus je itekako ocijenio naše slabosti i procijenio našu bijedu. To otkriva upravo današnje evanđelje. Snaga crkve Kristove, prva zadaća koju je primila od Isusa Krista je oprostiti i opraštati. Isus kaže: primite Duha Svetoga, kojima oprostite grijehe, oprošteni su im, kojima zadržite, zadržane su im. Ovim riječima naprotiv Isus pokazuje da zna tko smo, a u isto vrijeme određuje zadaću crkve. Crkva nije nepogriješiva, uvijek će biti grešna. Zato se crkva na početku svake Euharistije, kao vidimo malo prije, misnoga slavlja, udara u prsa i priznaje slabost, griješnost svoje djece, a u isto vrijeme traži, moli Božje milosrđe, opraštanje. Crkva je svjesna svojih grijeha, ali i sigurna da uvijek može pobijediti grijeh. Isto tako opraštati, zahvaljujući neizmjernom Božijem milosrđu. Crkva, dakle, nije zajednica bezgrešnih, nego zajednica u kojoj se svaki grijeh oprašta. Kad su Chestertona pitali zašto se obratio na katoličku vjeru, povikao je: sviđa mi se biti katolik jer mogu dobiti oproštenje svojih grijeha. U crkvi se, braćo i sestre, u sakramentu svete ispovjedi slavi Božje milosrđe pomirenja, koje se prima dakako i u drugim sakramentima. Istinski kršćanin zna da Bog preko crkve neprestano oprašta grijehe. Pravi istinski kršćanin neće se obeshrabriti zbog svojih grijeha, pa ni sablazniti zbog tuđih grijeha. Pravi kršćanin je ponizan
i spreman je posvuda pjevati tajnu Božjeg opraštanja. Ako budemo tako živjeli, bit ćemo znak Krista uskrsloga i svijet će povjerovati u Sina Božjega. Mnogo svijeta, kao i Toma apostol, hoće nešto vidjeti, traži znak, hoće vidjeti rane življene dobrote. Crkva ne može uvijek ponuditi znak svetosti, ali uvijek može i mora ponuditi znak opraštanja. A opraštanje je zraka svjetla koje očituje prisutnost i moć uskrsloga gospodina Isusa. Moramo priznati, mnogi su se udaljili od Boga zbog kršćanskog neopraštanja, odnosno nesposobnosti oprostiti. Isus nas poziva da uđemo u njegovu pashu, odbacimo stari kvasac grijeha i živimo milosrđe. Jer milosrđe je Božja pobjeda, milosrđe je novina koja dolazi od Boga i otklanja kamen teškoga grijeha i ljudske oholosti. Sveta mala Terezija iz Lizija nakon jednoga čina poniznosti uskliknula je ovako: osjetila sam da Božja ljubav ulazi u srce s potrebom zaboraviti sebe i misliti na druge i od onoga trenutka bila sam sretna. Sad jedan primjer koji na drugi način to govori. Mladog svećenika iz Bostona, Amerika, pozvala rodbina iz San Franciska da posjeti bolesnog rođaka. Stigao je zrakoplovom s kolarom oko vrata, a omalena časna sestra, kao da ga je čekala na vratima bolnice, rekla mu je: tako sam ushićena što si ovdje. Svećenik pomisli: ova me sestra očito s nekim zamijenila. Želim da mi učinite jednu veliku uslugu, veli sestra, očajna sam. Na odjelu broj 4 je čovjek na umoru. Ogorčen je i ljut. Posjetite ga, iako ste ovdje radi nekoga drugoga, molim vas, pođite najprije k njemu. Svećenik je ušao u sobu, a bolesnik je počeo vikati i psovati: ne želim vas, ne želim nikoga iz crkve. Ja ne pripadam crkvi. Zašto ste tako ljuti? Ja sam došao blagosloviti vas, moliti za vas. Vi ne znate tko sam ja, veli bolesnik. Svećenik ga pogleda i kaže: ja vas doduše ne poznajem, ali znam, Bog vas ljubi i zato mu otvorite svoje srce. Bolesnik odgovori: Bog ne želi imati posla sa mnom. Nemate pojma, velečasni. Život sam proveo u zatvoru, ubio sam cijelu obitelj. Svećenik je odgovorio: bili ste u zatvoru, odslužili ste kaznu i Isus vam oprašta. Nije bitno što ste učinili, to je snaga Isusove ljubavi. Bolesnika pogleda i reče: ne razumijete. Bio sam ovisnik o drogama i alkoholu. Radio sam kao skretničar na željezničkoj pruzi. Skretničarov posao je promijeniti tračnice. Zaspao sam i nisam promijenio tračnice. Poginuli su otac, majka i njihovi troje djece. Svećenik ga pogleda i onako tiho upita: je li to bilo 1976. A bolesnik iznenađen pitanjem: otkuda znate? Zbilja, kako to znate? To su bili moji roditelji i moja tri brata. Nisam bio s njima u autu, igrao sam nogomet. Ja vam opraštam, ja sam katolički svećenik i mogu vam oprostiti. Bolesnik ga je bez riječi samo gledao.
Ako ti ja mogu oprostiti, zamisli što tek može Isus. Bolesnik se rasplakao, iskreno ispovjedio, idući dan je umro. A časna sestra je dnevno molila po 3 krunice Božjeg milosrđa za ovaj trenutak njegove ispovjedi. Braćo i sestre, poruka koju kršćani nose u svijet je ova: Isus, utjelovljena ljubav, umro je na križu za naše grijehe, ali ga je Bog Otac uskrisio i učinio gospodarom života i smrti. Ljubav u Isusu je izborila pobjedu nad mržnjom, dobro nad zlom, istina nad laži, život nad smrću. Ako i mi ovako iskustvo imamo, onda možemo slaviti i slavimo Uskrs. Amen.